I ne okreneš se i prođe godina. 25. je nama u županiji bila izazovna i uspješna. Godina velikih očekivanja i velikih projekata. I godina velikih početaka. U posljednjim danima ove godine želim vam zahvaliti na povjerenju, ali i na strpljenju, jer znam da su se neki projekti čekali predugo. U novoj godini nastavljamo raditi uporno i hrabro, jer puno je još posla pred nama. Božićno vrijeme nas povezuje i podsjeća. Važni su ljudi. Briga za svakog čovjeka i solidarnost temelj su naših kršćanskih vrijednosti i tradicije. Budimo bolji jedni prema drugima, poštujmo druge i drugačije. Želim vam sretan i blagosloven Božić, puno sreće, zdravlja i uspjeha u novoj godini. Pogled unazad je dobar, ali pogled unaprijed još je bolji.